Nakon pokusne proizvodnje peku se prvi keksi za tržište. Bosa kao i nekada kontrolira njihov sadržaj i izgled, u čemu ima iskustvo preko 30 godina. Međutim, sada je sve u vlasti znatno drukčije, a na bolje se, govori ova tehnologinja, lako prilagoditi. Mi smo zadržali oblik i izgled starih proizvoda, ali su oni znatno obogaćeni kako sastavom, tako i načinom proizvodnje. Znači, proizvodnja je automatizirana, nema doticaja i mogućnosti greške, ljudske pogreške. Zadržani su prepoznatljivi vlastini proizvodi i lokacija, sve drugo je potpuno novo. Riječ je o ulaganju od preko 20 milijuna eura. Renovirali smo sve od poda, krova, fasade, instalacija. Zatim smo izbacili sve one stare strojeve i investirali u novu tehnologiju. Novi vlasnik Violeta iz Gruda uz investiciju je donijela i strategiju poslovanja. Kao što je i u Violeti, tako je i kod Laste, praćeno je tržište, analizirana je konkurencija ne samo ovdje na našem tržištu, nego i vani. Dakle, naše ambicije nisu samo za ovo tržište, nego i prodreti dublje u Europu. U bosansko-hercegovačkom pa i regionalnom kontekstu, govore ovdje, svakako pomaže prepoznatljivost i ranije izgrađeno povjerenje u proizvode. Nova Lasta na tržište se vraća točno na 70. godišnjicu od kad se prvi put kao brend pojavila. U tih 70-ljeća od pekarnice se bila razvila u giganta s 1000 radnika. Potom je privatizirana s nešto više od 100 radnika, a zatim propala. S novim vlasnikom i novim tehnologijama sada će proizvoditi najviše keksa ikada, 15.000 tona godišnje, ali s najmanje radnika, za sad njih 20. Međutim, u prodaji, marketingu i povezanim službama bit će potrebno još ljudi. Uz to inzistira se na domaćoj smokvi lješnjaku zbog savršenih uvjeta uzgoja u Hercegovini, gdje se otvara dodatna prilika. Nam je cilj da sami proizvodimo nekih 5%, a ostalo bi bili kooperanti. Mi ćemo primiti nekoliko agronoma koje bi educirali u Italiji i onda bi oni dalje prenosili znanja besplatno. Tako da evo, mislimo u tom smjeru da se razvije jedna sinergija, jedan dobar odnos između poljoprivrede i industrijske proizvodnje. Za dobro poslovanje ulaganja su obuhvatila osim tehnoloških inovacija u proizvodnji i energetsku neovisnost. Krov tvornice iskorištene za solarne panele. Tu vjeruju kako su postavili temelje za uspješan ponovni start, kojim će Nova Lasta, nadaju se, najaviti tržišno i ekonomsko proljeće ovog kraja. Ivan Pavković, Al Jazeera, Čapljina.